Dobar dan, gospođo. Molim vas, koliko košta ova kutija malo? Hvala. Dakle, ova kutija cigareta iznosi 4 marke. Od 1. siječnja 2015. godine njihova cijena iznosit će 4 marke i 20. Ukoliko dnevno trošite kutiju cigareta, na godišnjoj razini platit ćete čak 72 marke više. Ovo su doduše neslužbene informacije, no ono što je sigurno jest da nova poskupljenja slijede. Mišljenja građana Mostara o tome su podijeljena. Da poskupljuju. Ja sam pušač, eto imam toliko godina, ali ne slažem se s tim. Neće ništa se s tim napraviti. Ljudi malo to smanje, pa onda opet samo će manje ići u proračun federacije BiH. Duplo više nego što jesu, to je moje mišljenje. Da budu maksimalna cijena da što manje puši ljudi. Služba za neizravno oporezivanje dala je rok do 30. studenog svim proizvođačima i distributerima cigareta da dostave nove kalkulacije maloprodajnih cijena za 2015. godinu. Kako doznajemo, još nitko do sad to nije učinio, stoga će se o konkretnim cijenama moći govoriti početkom prosinca.